Dragi naši gledatelji, dok čekamo kandilje, danas u ramazanskom programu divanimo ramazanskim ibadetima, njihovoj vrijednosti, porukama koje nam šalju. A znamo da je jedan od najposebnijih ibadeta u Ramazanu svakako post. Moj gost na moju veliku radost, Hafiz Efendija Merim Đulović. Eselamu alaikum i dobro mi došli evo da i na ovaj način date svoj doprinos ovom našem najvrijednijem i najljepšem mjesecu Ramazanu. I svakako moram istaknuti da ste vi nekako prijatelj ove kuće. I nekako i ne osjećate se kao gost. Alaikum selam, hvala vam na pozivu. Naravno, selamim i sve naše gledalce televizije Tuzlanskog kantona. Naravno, ja kad dođem ovdje osjećam se kao da sam došao u neku od svojih kuća sa kojima vrlo rado sarađujemo i radost je obostrana svakako. Naravno. Evo, Efendija Đulović, brojni su ibadeti najljepšeg mjeseca u godini mjeseca Ramazana, a svakako na prvom mjestu je post koji nam je darovao Allah Dželešanuhu. Pa, jedan od sinonima za mjesec Ramazan je svakako i post. I to je prva asocijacija koja nam dolazi kada govorimo o mjesecu Ramazanu općenito. Post je poznat i narodima koji su prije živjeli i on je bio prakticiran. U mjesecu Ramazanu on ima posebnu važnost, značaj. Strogo je naređen, u Mektebu učimo kao jedan od islamskih šartova. I njegov cilj je definisao onaj koji ga je propisao, uzvišeni Bog, kada je kazao da je cilj posta da u nama izgradi osjećaj spoznaje Boga, ili kako to mi kažemo takvaluka, bogobojaznosti, odnosno svijesti o samom Bogu. Šta zapravo znači izgraditi svijest o Bogu? To je dakle da u svakom slučaju, kroz svaki dan mjeseca Ramazana, moramo sami znati da moramo u životu napredovati, u duhovnom smislu izgrađivati, jer nek uvijek mora raditi na sebi. Post je taj koji najbolje utiče u smislu na nas da stvaramo tu svijest o Bogu. Kako bismo došli do jednog stepena koje u hadisu se to definiše i u literaturi kao stepen, dakle, ihsana, a to je dakle da dođemo na stepen da znamo i da robujemo Bogu kao da ga vidimo, jer ako mi njega ne vidimo, sigurno on nas vidi. Kad čovjek dođe na taj stepen, onda i svi drugi ibadeti koji on radi dobivaju poseban smisao, posebnu duhovnost, posebne rezultate. Jer ukoliko nemamo izgrađenu svijest o Bogu kao temelju svega ostalog što o svim ostalim ibadetima o kojima možemo govoriti, onda su oni robotizirani. Oni su samo forma. Ne prelazimo ništa preko običnog pokreta. I ne mogu onda u nama prouzročiti ono što bi u nama trebali napraviti. Ne mogu nam ostaviti posljedice koje bi trebali pod nas ostaviti. I onda imamo kao posljedica svega toga da su nam ibadeti zapravo teret. I sve ono što vjerom bude propisano doživljavamo kao poseban teret ili neku obavezu. Ali čim je obaveza, u našoj psihologiji to se nešto što se mora uraditi i to onda stvara određeni otpor u duši čovjeka. Zašto ja to moram raditi i zašto se to sve dešava? Zato što je naša svijest o Bogu zapravo vrlo, vrlo slaba i upravo post ima za cilj, dakle, izgradnju te svijesti o Bogu. Evo, brojni su i drugi ibadeti, ali ovdje, dobro ste rekli, vratit ćemo se na vašu nekad raniju izjavu da Ramazan ne treba samo živjeti, nego ga treba doživjeti, dakle, svim svojim bićem. To je ta dakle, iskrenost u samom pristupu u bilo čemu, bilo kojem ibadetu, tako i Ramazanu.
kazao sam to, dakle, nije važno Ramazan, dakle, preživjeti. Naravno. Dakle, u smislu da prođe 30 dana, da smo mi bili u 30 dana, preživjet će. Ali Ramazan je važno doživjeti. Dakle, to je funkcija Ramazana. Zbog tog doživljaja Ramazana, sve ovo što radimo, radimo zbog toga. Ne zbog bilo čega drugoga. Zato je važno iskrenim nijetom ući u mjesec Ramazan. I evo, još imamo dovoljno dana da dobro preispitamo svoj odnos. Kako smo uopće, kako doživljavamo Ramazan, šta nam zapravo znači. Da li smo mi spremnih duša ušli u njega? Da li zapostimo sa svojom spremnom dušom? Kakav je naš sehur? Na koji način uđemo u post? Tokom dana dok postimo, da li smo svjesni datog ibadeta, veličine, značaja, trenutka u kojem se nalazimo, ramazanskog trena? Koliko je vrijedan ramazanski tren? Neke se stvari mjere i na tone, neke na kilograme. Vrijedni minerali se mjere malim mjernim jedinicama. Ramazan je vrijedni mineral kojeg trebamo mjeriti ne danima, nego trenucima, kako bismo na taj način dobili poseban osjećaj da je svaki trenutak Ramazana poseban trenutak. Naravno, Ramazan ne trebamo doživljavati samo kao odricanje od hrane i pića. Dakle, tu su i drugi brojni ibadeti. Imamo naše namaze gdje, hajde kažem, više se molimo u ovom mjesecu. Mada, naravno, trebali bismo i svaki dan našeg života da budemo bogobojazni, da budemo čvrsti u svojoj vjeri, da vjerujemo, da našu vjeru ispoljavamo na način kako nam je to i propisano. Ovdje kada govorimo, dakle, više ibadetimo nekako u Ramazanu. To su naša i druženja, naravno, kroz teravih namaze. Imamo naše iftare, tu su i sehuri. Nekako, Efendije Đulović, hajde tako kažem, bliži smo jedni drugima, a naravno i našem stvoritelju u ovom mjesecu. Dakle, to je jedan od brojnih ibadeta gdje zaista imamo priliku da pokažemo da smo ljudi, da smo vrijedni onoga što nam je stvoritelj zapravo ostavio i dao. Svakako. Prvo, ono što želim, dakle, posebno podcrtati, to što ste vi već kazali. Namazi su naređeni i van mjeseca Ramazana i u Ramazanu njihova je naredba potpuno ista, identična. Oni se apsolutno ne mijenjaju. I koliko smo obavezni obavljati namaz u Ramazanu, toliko smo i van mjeseca Ramazana. Naravno, mi smo revnosniji. Revnosniji smo i u smislu posjećivanja džamija, zajedničkog klanjanja namaza u džematima, zato što znamo da su to posebni dani u kojima se sve to posebno vrednuje, ali koliko god bježali od toga, dakle, na kraju ta sebična računica dadne taj, u ovom slučaju, evo, pozitivan taj neki naboj prema svima nama, dakle, da budemo revnosniji u svojim džematima i da čuvamo džemat i da čuvamo namaz. Naravno, tu je i teravih namaz i pune su naše džamije. Ljudi dolaze, naše džematlije, ali važno bi bilo da sami sa sobom podvučemo crtu. Mjesec u Ramazanu možemo klanjati 20 rekata dobrovoljnog namaza, teravih namaza. Neka nam to bude snaga da klanjamo noćni namaz bar jednom sedmično nakon mjeseca Ramazana u svojoj kući. Nek to bude umjesto ovih 22 rekata. I ovo o čemu mi sad govorimo, o sehuru, iftaru, kako nas Ramazan okuplja. Zapravo, Ramazan nam daje raspored. A mi se uklapamo u taj ramazanski raspored. Jer od vjernika se, dakle, tokom čitavog života traži, dakle, ta vremenska preciznost, da on tačno razmišlja kad mu je koji namaz, koji je namazko vrijeme, kad je koji, dakle, mjesec. I tako nas isto Ramazan samo uklopi u taj svoj raspored i program, mi mu se predamo i onda imamo vremena i za porodična druženja, imamo vremena za porodicu, imamo vremena za prijatelje, imamo vremena za rodbinu. Šta se desi nakon mjeseca Ramazana? U osnovi
Ništa se nije desilo, osim što smo na kalendaru promijenili jedan list papira. Umjesto Ramazan piše neki drugi mjesec, Ševal. Ali se naše živote drastično promijenili. Što znači da mi nismo ostali dosljedni onome da budemo dostupni svima i na raspolaganju svima i da zapravo svoje obaveze prema porodici i bližnjima zapravo i ispunjavamo. Važni su ovi momenti koje ste spomenuli, ibadeta, momenti sehura i momenti iftara. Sehuri su početci. Početak postaje dakle u sehuru. Neka svaki sehur bude naš novi početak. Važno je ljudima probuditi nadu. Svaki čovjek treba da ima nadu u Božju milost. I svaki čovjek treba da se nada da će biti u Božjoj milosti i da će zaslužiti najveće nagrade na onom svijetu. I neka svaki sehur, svaki početak, bude početak našeg novog života i nove nade u sretni završetak i bolje dane. Iftari su na drugoj strani ono što već završava jedna vrsta ibadeta, u ovom slučaju je vrlo, u tom smislu, dakle, težine jednog od težih, dakle, ibadeta posta. Poruka je da svemu dođe kraj. I kako svemu, tako će jednog dana i nama doći kraj. Ali isto tako, nemojmo da svoje iftare i svoj post svedemo na to da je centralno pitanje dana šta ćemo iftariti, unutar poredak šta ćemo iftariti. Prijedlog ili evo našim gledaocima je da evo ovo dana do kraja Ramazana, umjesto tog pitanja, da postavimo pitanje unutar svojih porodica koju smo dovu za danas pripremili. Da okupimo svoje porodice i kažemo, da vidimo šta ćemo mi danas, koju ćemo mi dovu učiti, šta mi zapravo tražimo od dragog Boga. I da podijelimo do kraja Ramazana koje su naše dove, naše želje i naše potrebe. Naravno, i tu valja ono što kažemo, dakle, to je onaj post, dakle, da iz srca budemo ubijeđeni, sigurni da će Bog ispuniti tu dovu. Vrlo često navodim primjer, to je negdje u Turskoj zabilježeno, kada su pošli da se uče i kišna dova, pa se kišnim dovama izlazi, dakle, na brda i svi idu iz određenog mjesta, iz toka se povede i stanovništvo. I svi su krenuli, samo jedan dječak ponio kišobran. Dakle, on je ubijeđen da će kiša pasti. Dakle, on je ubijeđen u snagu dove. Mi nekad vrlo često činimo dovu, ali u datom momentu sumnjamo od hoće li ona biti. I onda se nakon nekog vremena pitamo, a zašto li, šta li se to dešava, zašto meni Bog ne ispunjava moj? Dakle, kao želimo prebaciti sad nešto je do Boga, on nama ne želi i to. Dakle, nikad nije do Boga, uvijek je do nas. To što naša doba nije ispunjena je neki naš nedostatak. Važni su dakle ti graničnici, sehuri i iftari. I neka nam budu snaga, možemo okupljati svoje porodice. Bereket je u okupljanju. Svaki bela je u rasulu. I na kraju krajeva odgovorni smo, ako ništa drugo, bar za svoje porodice. Mi znamo u nekom periodu kojeg pamtimo, malo ovi stariji koji nas gledaju, da nekad kad se u večere, kad je večera u kući, tačno se zna kad je večera. Ko zakasni i ne dođe na večeru, taj tu noć neće ni večerati. To je bilo zbog vremena okupljanja, tradicije i bereketa koji se spušta na dotičnu kuću u datom vremenu. Naravno. Evo, za kraj, možda još jedno pitanje pomoći jedni drugima, dakle, udjeljivanje onim koji nemaju. Znamo da je Boži poslanik Muhammed alejhi selam u mjesecu, iako je tokom cijele godine zaista bio na raspolaganju svima, pomagao, davao pomoć, nekako i Ramazan je evo, posebna prilika za to. Svakako, zato što ima dakle, posebnu vrijednost. Sve ovo o čemu smo do sad govorili je izgradnja vjernika. Darežljivost je plod vjernika. Dakle, ono što on sad od sebe daje. Dobro je, naš ljudi, naš narod ima kod sebe darežljivost. Ima u sebi tog imanskog
jako dobro zastupljeno i da režni smo na narodu. Želio bih posebno naglasiti da je važno da uvijek znamo kad damo nekad nešto, jesmo učinili dobročinstvo prema onome kome smo dali, ali smo veće dobročinstvo učinili prema samom sebi i prema svojoj duši. Važno je da to učinimo pred djecom i da djeca znaju. Važno je kad to činimo da štitimo dostojanstvo onoga kome dajemo. Živimo u vremenu digitalne fotografije gdje sve objavljujemo, šta god da bilo kakav korak napravimo. I vrlo često zaboravljamo dostojanstvo onoga kome nešto udjeljujemo. I ono što je najvažnije u vjeri, dakle, što je kazano, je da sadaka je ona koja čuva, da je ono što udjelimo će uvijek biti vraćeno mnogostruko, mnogo više i da je u tome zapravo treba tražiti tu posebnu slast vjere. I ono što je vrlo važno jeste da kako u Ramazanu nađemo one koji su u potrebi i dan, dva posle Bajrama oni su i dalje u istoj potrebi. Nemojmo to zaboraviti, obratimo na njih pažnju i poslije mjeseca Ramazana. Naravno, Efendija Đulović, evo vrijeme predviđeno za naš razgovor, neko koje je brzo iscurilo. Uvijek je tako kada imamo neke lijepe priče, lijepe poruke, ali evo, svakako, bit će prilike, naravno, ima još dana do kraja Ramazana, tu je, ako Bog da, i predstojeći Bajram, pa ćemo razgovarati, ali zaista, bilo je večeras zadovoljstvo razgovarati sa vama i hvala vam za ove lijepe dakle, priče, lijepe stvari koje ste podijelili evo i sa mnom ovdje u studiju i sa svim našim gledateljima o ljepoti ovoga mjeseca i uopšte dakle, o ljepoti naše vjere koju trebamo živjeti ne samo u Ramazanu, nego svaki dan našeg života. Hvala vama na pozivu, hvala vam na prilici. Dozvolite mi evo, da vam ovu skromnu jednu hediju, o svemu ovome na kraju krajeva o čemu smo pričali, nalazi se u koricama ove knjige, dakle, Hudbi, koja je izašla dakle, pred sami mjesec Ramazan, da to bude evo, jedna ramazanska hedija svima vama i masu selam svima vama i vašim gledalcima. Hvala još jednom.